Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli na nastavni sat hrvatskog jezika u trećem razredu. U prvoj videolekciji o Tinu Ujeviću upoznali ste se s njegovim stvaralačkim životopisom i poetikom pjesničkih zbirki. Danas ćemo upoznati Tina Ujevića kao pisca u dijalogu s tradicijom. Danas ćete uspoređivati ljubavnu liriku Tina Ujevića i Francesca Petrarke, ali imat ćete priliku istražiti obilježja i ostalih Ujevićevih pjesama. Ovladat ćete novim jezičnim pojmovima, kao što su kontekstualni sinonimi, denotativno i konotativno značenje riječi, te ćete se u izbornim zadacima moći stvaralački izraziti ili istražiti anegdote iz života pjesnika. Za praćenje video lekcije pripremite pribor za pisanje, bilježnicu i računalo s pristupom internetu. Video zapis možete zaustaviti u bilo kojem trenutku da biste riješili zadatak, ponovno preslušali sadržaje ili ih zapisali, a zatim ga možete ponovno pokrenuti. Na početku usporedimo razmišljanje o ljubavi dvojice pjesnika. Francesco Petrarca pripada talijanskoj predrenesansnoj književnosti, a Tin Ujević hrvatskoj književnosti 20. stoljeća. Unatoč vremenskoj razlici u stvaralačkim životopisima, možemo vidjeti sličnost u njihovim promišljanjima. Francesco Petrarca u jednom od svojih soneta kaže sljedeće: I blažena nek je prva moja patnja, s kojom me bješe ljubav izmučila, i luk i strijela što me oborila, i rane što srcu mom postaše pratnja. Tin Ujević o ljubavi pak promišlja na sljedeći način. Danas možda samo na ovaj trenutak ne ljubim. Ne ljubim više ni jedne žene. Ne ljubim više ni ljubavi koju postavljam prestroge uvjete. Ne znam da li ću ikada ljubiti i da li će se jedna naći da mene ljubi. Na prvi pogled možemo uočiti sličnosti u njihovim promišljanjima. Izdvojite te sličnosti u obliku natuknica. Na temelju prethodne usporedbe citata možemo zaključiti sljedeće. Ljubav je za pjesnike dubok i uzvišen osjećaj. Ona je izvor boli i patnje. Ujedno im je pjesnička inspiracija, ali i razočaranje koje vodi pesimističnom stavu prema budućnosti, što osobito možemo vidjeti u Ujevićevu promišljanju. Nakon usporedbe citata, prisjetimo se pjesničkih poetika dvojice pjesnika. Francesco Petrarca pripada razdoblju humanizma. Napisao je Canzonier, zbirku ljubavnih pjesama posvećenih stvarnoj ovozemaljskoj ženi Lauri, koja je bila udana i njemu nedostupna. Canzonier se sastoji od dvaju dijelova, a u ljubavnim pjesmama Petrarca izražava svoju kušnju i razapetost između ovozemaljskog života i onog duhovnog kojemu je težio. Tin Ujević antologijski je pjesnik 20. stoljeća. Nazivamo ga i pjesnikom patnikom, a u jednoj fazi stvaralaštva okrenut je bio ljubavnoj tematici. U pjesničkoj zbirci Kolajna opisuje ljubav prema imaginarnoj ženi. Ujević je u dijalogu s tradicijom, koristi se petrarkističkim motivima, koje ćemo i vidjeti kasnije tijekom analize lirske pjesme, pa možemo govoriti o novoj neopetrarkističkoj viziji žene. Na tragu Ujevićevih misli da se ništa sa savršenom ženom ne može usporediti, osim savršene pjesme, pročitat ću vam Petrarkin sonet, a samostalno ćete pročitati Ujevićevu pjesmu, sonet broj 9, poznati pod nazivom prvotnih stihova Božanska ženo, gospo nepoznata. Započet ćemo s čitanjem prvoga teksta. Pažljivo poslušajte. Riječ je o sonetu 364. Francesca Petrarke. Je ljubljah ljeto 21. Sretan u ognju, pun nade u boli, a gospa kad sa srcem što je voli, uzađe k nebu 10 plakah bjedno. Umoran korim život što sve vrijedno, zaboravi i zalud suze proli. Sada mu primiš ostatke te moli, o višnji Bože pobožno i čedno.
kajući se zbog potraćenih dana što trebahu da boljem cilju teže, da traže mir i da od strasti bježe. O tebe ta mi tamnica bi dana, gospode, nek me mine vječna bijeda, poznam svoj grijeh, što pravdati se ne da. Pažljivo pročitajte drugi tekst, sonet 9, Tina Ujevića, sljedeći navedenu poveznicu. Nakon pročitanih pjesama izrazite svoj doživljaj tako što ćete dovršiti misao ili odabrati odgovor. Tijekom slušanja, odnosno čitanja pjesama, osjećao ili osjećala sam se, nadopunite misao ovisno o dojmu koji su na vas ostavile ove pjesme. Pjesme na mene ostavljaju dojam. Odaberite jednu od tvrdnji. Pod A radosti, pod B tuge, pod C nostalgije za prošlošću ili pod D tajnovitosti. Više mi se svidjela Petrarkina pjesma ili Ujevićeva pjesma. Odaberite. Protumačimo manje poznate riječi. Zasigurno ste tijekom slušanja, odnosno čitanja teksta, naišli na nepoznate riječi. Na slajdu su izdvojeni primjeri takvih riječi s tumačenjem značenja, a značenja ostalih, manje poznatih riječi, možete potražiti u rječniku. Samostalno odgovorite na zadana pitanja. Prvo pitanje. Imenujte ženske osobe prema kojima se iskazuju osjećaji. U drugom pitanju traži se od vas da navedene tvrdnje povežete s tekstovima i argumentirajte ih. Pod A. Lirski subjekt u Ujevićevoj pjesmi idealizira voljenu osobu. Pod B. Voljena osoba u Ujevićevu sonetu lijepa je i tajnovita, ali nedostupna i hladna. Pod C. U Petrarkinoj pjesmi izmjenjuju se osjećaji sreće i boli. I pod D. U Petrarkinoj pjesmi spajaju se tjelesno i duhovno. Treće pitanje traži od vas tumačenje metaforičkih značenja u kontekstu pjesme. Protumačite motive zmaja ispred praga, krtog srca, tamnice i vječne bijede. Četvrto pitanje traži od vas tumačenje završetka svake pjesme. Zaključite do kojih spoznaja dolaze lirski subjekti. I peti zadatak traži od vas promišljanje o formi pjesme. Istražite poštuju li ove pjesme načelo da formalno određenje soneta zahtjeva da terceti budu odvojeni od katrena rimama i smislom. Usporedite svoje odgovore. U prvom pitanju tražilo se od vas da izdvojite ženske osobe iz teksta. Iako neimenovana osoba u Petrarkinom tekstu, podrazumijevamo da je riječ o Lauri. Ujević svoju žensku osobu naziva božanska ženo, gospo nepoznata, beata, aludirajući na blaženstvo. Na temelju tih izraza može se zaključiti da je pozicija lirskog subjekta ovoj pjesmi tipična petrarkistička. On prema ženi izražava poniznost, divljenje i očaj. Ako promotrimo navedene izraze, dolazimo do zaključka da su riječi različita izraza čiji se sadržaj potpuno ili djelomično podudaraju. Postoje samo u određenom kontekstu i najčešće su dio stvaralaštva nekog pisca. Odnosno, ove tri izraza dio su stvaralaštva samog Tina Ujevića. I u okviru ove pjesme oni su sinonimi, odnosno možemo ih nazvati istoznačnim izrazima. Za razliku od individualnih ili kontekstualnih sinonima, razlikujemo i opće jezične sinonime. Oni su poznati većini govornika. Primjerice, takvi sinonimni izrazi su tuga, odnosno žalost, ili knjižnica, biblioteka. Promotrimo izraze tuga, žalost, žena, supruga. Vidjet ćemo da su oba sinonima istoznačnice, odnosno tuga i žalost, zamjenjivi su u svim kontekstima, dok ženu i suprugu ne možemo u potpunosti poistovjetiti. One su bliskoznačnice i zamjenjive su samo u određenim kontekstima. To jest, svaka žena ne mora ujedno biti i supruga. Riječ žena ima šire značenje od supruge,
ali u nekim kontekstima za suprugu se kaže žena. Zaključujemo da su sve četiri tvrdnje iz drugog zadatka točne i odnose se na navedene pjesme. Naime, obojica lirskih subjekata idealiziraju voljenu osobu. Petrarka evocira datum zaljubljivanja, dok se Ujević koristi individualnim sinonimima u obraćanju svojoj nedostižnoj gospoji. U opisu njezine ljepote koristi se petrarkističkim motivima, uspoređujući njezinu kosu sa zlatnim klasjem. Da je voljena žena u Ujevićevu sonetu lijepa i tajnovita, ali nedostupna i hladna, dokazuju nam pjesničke slike uzaludno kucanja na bešćutna vrata i motiv zmaja koji čuva ta vrata te pridonosi njezinoj nedostupnosti. U Petrarkinom sonetu izmjenjuju se osjećaji tuge i boli zbog smrti voljene žene, ali vidljiv je i Petrarkin odmak od tjelesnosti i stavljanje naglaska na duhovne vrijednosti. Njegov lirski subjekt u završetku pjesme izražava žaljenje zbog života potrčanog na prizemne životne strasti. Promotrimo metaforička značenja iz priloženih tekstova. Zmaj Ujevićevu tekstu simbolizira prepreku dolaska do voljene osobe. Krto srce simbolizira neuzvraćenu ljubav, dok tamnica i vječna bijeda u Petrarkinom tekstu aludiraju na ljudsko tijelo, to jest zarobljenost čovjekova duha u tijelu i vječna bijeda koja čeka čovjeka, odnosno pakao. Ako promotrimo ova metaforička značenja, vidjet ćemo da su neki od ovih leksema višeznačni. Primjerice, ako uzmemo riječ zmaj, vidjet ćemo da je njezino osnovno značenje krilata neman. Preneseno značenje te riječi bilo bi sljedeće. Zmaj može biti hrabar čovjek, može biti ljutita osoba, a može biti i dječja igračka od papira. Na temelju izvedenog, odnosno prenesenog i osnovnog značenja riječi, možemo reći da postoji denotativno i konotativno značenje riječi. Denotativno značenje je uvijek ono osnovno, neutralno značenje riječi, dok konotativno značenje je upravo ovo preneseno, izvedeno značenje koje je utemeljeno na asocijacijama i na pristranim doživljajima. Završetak pjesama pokazuje nam osjećajna stanja lirskih subjekata. Petrarkin lirski subjekt spoznaje uzaludnost svoga života nakon smrti voljene osobe, te traži od Boga smrt i priznaje svoje grijehe prolaznih ljubavnih zanesenosti. Ujevićev lirski subjekt i dalje se propitkuje o voljenoj ženi. Ostaje nam otvoreno pitanje je li voljena žena koju je opisivao bila stvarna ili je samo nagovještaj slutnje ljubavi i čežnja lirskoga subjekta za upoznavanjem svoje srodne duše. Protumačimo sonetnu strukturu pjesama. Sonet je poseban oblik pjesme od 14 stihova koji su raspoređeni u dva katrena i dva terceta. Najpoznatiji je upravo talijanski, odnosno Petrarkin sonet s osobitim rasporedom rima. Međutim, formalno određenje soneta zahtjeva da terceti budu odvojeni od katrena i rimama i smislom. Poštuju li ova dva teksta navedeno načelo? Nakon analize možemo doći do zaključka da Petrarka ipak nije ispoštovao u potpunosti navedeno načelo, to jest on prenosi misli iz druge u treću strofu. Za razliku od Tina Ujevića koji poštuje navedeno načelo i u formalnom i u sadržajnom smislu. U sustavima obilježja ljubavne lirike zaključimo što je Ujeviću i Francesku Petrarki zajedničko, a u čemu se razlikuju. Kod Petrarke smo vidjeli da je povod pjesničke inspiracije stvarna žena imenom Laura. On osjeća ushićenje zbog ljubavi, ali osjeća i tugu zbog smrti voljene osobe. Na kraju pjesme kaje se zbog posvećenosti prolaznim zemaljskim vrijednostima. Za razliku od Petrarke, koji opisuje konkretnu ženu,
Ujevićeva žena je imaginarna. On ju naziva Beata, gospa nepoznata, božanska žena. Kod njega vidimo prisustvo jedne čežnje za upoznavanjem srodne duše, ali i spiritualni doživljaj ljubavi. Naglasak je na duhovnome i gotovo izostanku opisa tjelesnoga. Ono pak što je zajedničko dvojici pisaca jest sljedeće. Naslovi pjesama označeni su rimskim brojevima, riječ je o sonetima, obojica pjesnika idealiziraju voljenu osobu, ali vidimo i osjećaj patnje i boli zbog neuzvraćene ljubavi. Nakon sinteze bitnih zaključaka o Petrarkinoj i Ujevićevoj lirici, provjerite svoje razumijevanje obrađene teme tako što ćete riješiti zadatak za samostalan rad. Pod A. Razmislite kako bi današnje djevojke reagirale da im osjećajni vršnjak napiše ljubavnu pjesmu. Ima li uopće mjesta klasičnome udvaranju u suvremenom društvu? Izrazite svoj stav. Pod B. Napišite tri argumenta zašto bi trebalo interpretirati Petrarkine i Ujevićeve pjesme na nastavnim satima hrvatskog jezika. I pod C. Ispišite iz Ujevićeva ili Petrarkina teksta dvije riječi. Jednoj odredite sinonimno značenje, a drugoj denotativno i konotativno značenje. Nakon što smo usporedili Petrarku i Ujevića, pročitajte navedene Ujevićeve pjesme u kojima otkrivamo Ujevića kao filozofskog promišljatelja. Nakon što pročitate zadane pjesme, Igračka vjetrova i Uhapšen u svojoj magli, istražite vrijede li navedeni argumenti za odebranu pjesmu. Popunite tablicu navođenjem argumenata, odnosno citata iz pjesme ili parafrazom, to jest prepričavanjem zaključaka do kojih ste došli. Tvrdnje su sljedeće. Pjesma sadrži tipične ujevićevske motive, bol, patnja, filozofsko promišljanje o smislu života, boemština. Druga tvrdnja. Pjesničke slike pokazuju čovjekov duhovni idealizam unatoč životnim teškoćama. Treća tvrdnja. Završetak pjesme prenosi dojmljivu poruku. I četvrta tvrdnja. Pjesma je pisana u formi soneta. Usporedite svoje odgovore. Nakon usporedne analize pjesama Igračka vjetrova i Uhapšen u svojoj magli, može se zaključiti da su sve navedene tvrdnje točne, osim posljednje, jer pjesme nisu pisane u formi soneta. Ono što se potvrđuje jest to da u pjesmama prepoznajemo ujevićevske motive i raspoloženja, na primjer motive suza, psovki, jadikovke, gorkog sna, cvijeta što nema korijena ili magle, mraka, mrene, munje koja prijeti. U obje pjesme naglasak je stavljen na duhovni idealizam. Prva pjesma dočarava nam nestalnost života i potrebu za duhovnom slobodom, dok u drugoj pjesmi imamo izraze koji potvrđuju potrebu čovjeka da zadrži svetost i čistoću duha. Obje pjesme prenose nam dojmljivu poruku, a svatko od nas može je tumačiti na svoj način. Prva pjesma nam poručuje da se ponekad trebamo prepustiti struji života, slušati svoj unutarnji glas i napraviti otklon od vezanosti društvenim pravilima i normama. Druga pjesma daje nam recept kako unatoč životnim teškoćama trebamo ostati iskreno zaigrani poput djece. Za kraj našeg današnjeg sata odaberite jedan od triju ponuđenih zadataka, i to onaj koji vam je prikladniji za rješavanje. Ako odaberete prvi zadatak, trebat ćete se stvaralački izraziti. Zamislite da su se Ujević i Petrarka susreli u Zagrebu. Odredite mjesto koje bi bilo prikladno za njihovo druženje, kamo su mogli otići, gdje su se mogli družiti. Nakon toga osmislite dijalog u kojem ćete napisati savjete koje su si dvojica pjesnika udijelila. Neka to budu savjeti o ljubavi, poeziji i životu. U osmišljavanju odgovora mogu vam pomoći informacije iz stvaralačkog životopisa pisaca. Ako odaberete drugi zadatak, istražit ćete
Ujevićeve zgode i anegdote. Naime, njegov životopis upravo je poznat po takvim zgodama i anegdotama. Istražite ih i zapišite najzanimljiviju anegdotu, te je usmeno prepričajte svom prijatelju ili ukućaninu. Ako odaberete treći zadatak, potrebno je komentirati navedeni citat i izraziti svoj stav o izrečenome. Citat glasi: Od Tina sam naučio da ne treba podlijegati udarcima života, jer sve to zapravo pripada čudima koja prate život. Kao što crkveno zvono budi i podsjeća vjernike na njihove vjerske dužnosti, tako i mene zvono Tinove pjesme upućuje na život koji je i pod najtežim nedaćama vrijedan življenja. Dragi učenici, stigli smo do kraja našeg današnjeg druženja. Zahvaljujem vam na pažnji i lijep pozdrav!